Prošlo je 30 godina, a vrijeme nije izliječilo rane. Vukovarske majke kažu kako još uvijek žive u toj 91. No istovremeno se u sadašnjem trenutku bore za pronalazak tijela svojih najmilijih. Traži ih se još 386. Radi se na iskapanjima, radi se po cijeloj Hrvatskoj, ne samo okolica Vukovara i Županija i Baranja, radi se i dole Slavonija i ovaj dole kod Zadra. Sve u cijeloj Hrvatskoj se ponegdje prekapa i traži gdje god ima neke obavijesti da bi mogao postojati barem jedna grobnica, tu se ide istraživati. Samo nažalost malo se pronalazi. Kontinuirani nedostatak zainteresiranosti države da se ovaj problem riješi, a uz to i manjkavost pravosuđa, problemi su u kojoj već 30 godina stvaraju jaz između ratom pogođenih područja i ostatka zemlje, smatra gradonačelnik Vukovara Ivan Penava. Jer ćemo se sve manje razumiti, očigledno da ćemo mi koji živimo u ovim krajevima biti uvijek za ostatak Hrvatske retrogradni i ljudi koji žive u svojoj prošlosti. Međutim, pitam se koliko je sazorila svijest u glavama ljudi, a ponajprije tih vodećih politika i političara, da su upravo oni krivci što je tome tako. Jer krenuti dalje značilo bi zaboraviti, a to ne možemo, zaključuje Penava.